Detaljan vodič za manifestiranje bogatstva. Naučite kako imati novac. Ljudi su privučeni zakonom privlačnosti iz različitih razloga, ali privlačenje novca je vjerovatno jedan od najčešćih motiva. Ukoliko je vaša motivacija novac, možda se pitate je li stvarno moguće manifestirati novac. Prema zakonu privlačnosti možete privući sve što dosljedno i suvislo pokušavate manifestirati. Manifestiranje novca se ne razlikuje od drugih stvari koje želite privući pomoću zakona privlačnosti. Međutim, postoji mnogo stvari koje bi vas mogli sprječavati da uspješno privučete više novca u svoj život. Razmotrimo razloge zbog kojih je nekim ljudima teško manifestovati novac i istražimo neke od najučinkovitijih tehnika. Šta bi vas moglo spriječiti da manifestirate novac? Jedan od najčešćih razloga zašto ljudi ne uspijevaju manifestovati novac odnosi se na način na koji smo skloni percipirati novac. Naime, većini je to ogroman izvor stresa i brige. Izbilje je teško osloboditi se te tjeskobe. Međutim, ukoliko ne otpustite negativne misli i osjećaje kada radite sa zakonom privlačnosti, nećete moći dobiti rezultate koje želite. Prema tome, prva lekcija koju trebate naučiti o manifestiranju novca je da naučite postići ništa. Ako ne možete stvoriti i održati pozitivan stav, ispunjen vjerom u moć zakona privlačnosti. 10 koraka do manifestiranja novca. Detaljan vodič. Prvi korak. Razmislite zašto vam je potreban novac. Neki ljudi žele novac, ali nemaju jasnu ideju zašto im je taj novac potreban. Sigurno ne želite hrpu papira u vašem sefu ili hrpu brojeva na vašem online bankovnom izvješću, zar ne? Želite novce da bi mogli učiniti nešto s njim. Šta bi to bilo? Želite kupiti novu kuću, isplatiti dug, poslati svoju djecu na fakultet, otići na izlet na Havaje, na primjer. Zapišite sve stvari za koje vam je novac potreban. Mislite kako bi bilo lijepo imati puno novca. Jednostavno nije dovoljno. Napravite popis, uključite u njega sve stvari koje možete da se sjetite. Drugi korak. Odlučite koliko novca vam je potrebno. Kada razmislite zašto tačno trebate taj novac, za novu kuću ili novi auto ili fantastičan odmor i tako dalje, možda ćete shvatiti kako zapravo ne trebate milijune maraka, već vrlo određenu sumu novca. Na isti način, ako pokušate manifestovati financijsku slobodu, budite sigurni da znate šta to znači za vas, koliko je to novca mjesečno, godišnje, na što ćete ga potrošiti i tako dalje. Dakle, odvojite malo vremena i razmislite o tome. Ako je potrebno napraviti tablicu, i zapišite to. Korak 3. Oslobodite se ograničavajućih uvjerenja. Ovo su razlozi koji mogu sprječavati manifestaciju obilja. Novac je ograničen resurs. Bogatstvo se stiče samo teškim radom. Sebično je željeti mnogo novca. Novac je korijen sveg zla. Moja porodica nije bogata, pa vjerovatno ni ja nikada neću biti bogat. Vrlo male šanse su da se obogatim. Ukoliko želite stvoriti financijsko obilje, morate otpustiti ta negativna uvjerenja. To su gluposti. Korak 4. Ponašajte se kao da ste već bogati. Osnovno pravilo zakona privlačnosti slično privlači slično. Kako ćete privući novac ako već imate mentalni sklop siromašne osobe? Ne morate trošiti mnogo novca kojeg i ne trebate u ovom trenutku da bi se mogli ponašati kao da ste bogati.
To samo znači da možete gledati skupe stvari, planirati nevjerovatan odmor, počastiti se povremeno malim luksuznim stvarima. Peti korak. Vjerujte da je novac dobra stvar. Izgovarajte afirmacije pomoću koje ćete se usredotočiti na pozitivne osjećaje koje biste osjetili kada bi imali novac koji želite. Govorite kao da već imate novca. Naprimjer, mogu si priuštiti sve što želim i trebam u svom životu bez stresa i brige. Gdje god idem, privlačim financijsko blagostanje i obilje. Eksperimentišite s nekoliko različitih tekstova i odaberite afirmaciju koja vas pogađa u posebnu žicu. Ponavljajte je ispred ogledala svaki dan. Šesti korak. Napravite mapu želja. Izrežite neke slike koje prikazuju novac i kraj njih postavite druge slike ili riječi ili crteže koji vas povezuju sa stvarima koje ćete učiniti kada uspješno manifestujete novac. Držite mapu u spavaćoj sobi ili u uredu i dopustite da vas ispuni uzbuđenjem i dobrim osjećajima svaki put kada je pogledate. Neke ljude više pokreću slike od riječi, pa će im mapa želja biti korisnija od afirmacija. Idealno bi bilo da prakticirate oboje. Kako se pravi detaljnu mapa želja imate na našem kanalu. Treća dimenzija. Sedmi korak. Podignite svoj proces vizualizacije na viši nivo. Ukoliko ste već naučili neke osnovne zakone privlačnosti, onda znate da je kreativna vizualizacija pravi kamen temeljac u procesu manifestacije. Međutim, vaša vizualizacija uvijek može biti moćnija i utjecajnija. Kada zamislite sebe kako uživate u nadolazećem financijskom uspjehu, pokušajte uključiti više osjetilnih iskustava u vizualizaciju. Kakav miris osjećate, šta činite s novcem, koji predmet ste kupili s novcem, kakav je osjećaj imati novac. Koristite sva svoja osjetila kako bi pojačali vizualizaciju i vjerujte u nju. Također možete pokušati vizualizirati iz druge perspektive, možete se promatrati izvan vašeg tijela u nekim vizualizacijama. Osmi korak. Mirišite novac. Iako ovo možda zvuči smiješno u početku, pomoći će vam da se uskladite s realnošću novca i poslaće učinkovitije, koherentnije signale svemiru o predmetu vaših želja. Novac ima poseban miris koji ne može se pronaći nigdje drugdje, ali budite sigurni da razmišljate pozitivno kada osjećate njegov miris. Možete izgovarati afirmacije kada mirišete novac i poštujte novac za koji znate da se nalazi u vašoj budućnosti. Nemojte žuditi za novcem za koji mislite da ga još nemate. Idealan novac za ovu vježbu je svježi, novi novac, iako sam novac ima karakterističan miris. Deveti korak. Naučite šta znači imati novca. Napišite neke razloge zbog kojih se osjećate pozitivno ili mislite pozitivno o novcu. Kao što smo već razmotrili, vjerovatno ste mnogo puta mislili o nedostatku novca, oblikovali uvjerenje i osjećaj o tome kako je novac lako izgubiti, teško pronaći, kako je to nešto što drugi ljudi imaju itd. Pozitivan proces kreativnog razmišljanja pomoći će vam da promijenite vaše razmišljanje. Možete napisati novac u centru lista papira, a onda napišite sva pozitivna uvjerenja koja imate oko kruga. Uvijek pišite u smislu onoga što vam novac pruža, a ne ono što bi vam mogao pružiti. Dakle, možete početi s rečenicama.
Novac mi omogućuje da otputujem na mjesta koja želim vidjeti, a zatim dodajte, novac mi omogućava da ukrasim svoj dom onako kako sam oduvijek želio i, zahvaljujući novcu, više mogu pomoći drugim ljudima i promijeniti živote. Zapišite što više pozitivnih izjava, a zatim zakačite taj papir negdje gdje ga lako možete vidjeti svaki dan. Deseti korak. Budite zahvalni za novac koji ste imali. Na primjer, možete imati bilježnicu zahvalnosti u kojoj redovito bilježite u kojim ste sve pogodnostima uživali jer ste imali novac. Možete napisati: zahvalan sam za novac koji mi je omogućio da iskusim ovo iskustvo. Navedite koje. Ili: osjećam zahvalnost kada mislim o novcu koji mi omogućava siguran i miran san svake noći. Svaka osoba će biti zahvalna za različite stvari. Uključeno je samo stvoriti jasnu vezu između želje da zaradite novac i vaše koncepcije novca kao pozitivne, dobre, velikodušne sile u svijetu. Dakle, ukratko, za većinu ljudi koji žele manifestovati novac, razlog zbog kojeg uspjeh ne pristiže odmah je jednostavan. Koncept novca dolazi s puno prtljage i ta prtljaga može blokirati pozitivne namjere. Nasuprot tome, ljudi koji vjeruju kako mogu privući novac, privući će ga. Naprimjer, Bill Gates je izjavio kako on zapravo nikada nije sumnjao da će biti bogat. Pogledajte ga danas. Ukoliko praktikujete jednostavno svakodnevne tehnike koje polako, ali sigurno mijenjaju vaš stav o novcu, i vi možete manifestovati život ponobilja koji vizualizujete. atma.hr, treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.